Nova školska godina počinje bez štrajka, ali sa starim problemima koji se ne rješavaju. Jedan od problema su kriminalno niske plaće i materijalna prava, rekao je na konferenciji za novinare predsjednik sindikata Preporod Željko Stipić. Naglasio je da je prosječna plaća u Hrvatskoj 5810, a u osnovnom školstvu 4981 kunu. Iz ovoga je jasno da je to više od 800 kuna za ostajanje, a vi znate da smo mi nekad govorili o rekordnih 500-550 kuna za ostajanje. U posljednjih nekoliko godina zaposlenima u školstvu ukinuta je božićnica te troškovi prijevoza. Ignoriraju se zahtjevi za plaćanjem produžene nastave. Zbog toga je materijalni položaj zaposlenih neodrživ. Jedino strah od gubitka radnih mjesta spriječava učitelje za još vidljivije oblike iskazivanja nezadovoljstva, dodao je Stipić. Sve ovo je rezultat određene politike, trenutačno politike aktualne vlasti, i moram priznati da se sve teže nosim sa pokušajima obrane te i takve politike, jer nas se uvjerava da to mora biti tako. Ja sam uvjeren da može i mora biti drugačije. Sigurno kod velikog broja i građana i radnika u ovoj zemlji postoji spremnost na odricanje, ali ne spremnost na odricanje u nepravdi. Stipić se osvrnuo i na friziranje učeničkih postignuća, što znači da se stanje prikazuje boljim nego što je, iako je problem nediscipline u našim školama vidljiv. Ja znam da nekome se odmah diže kosa na glavi kad se uopće spomene kazna i kažnjavanje, jer mi u javnosti imamo dežurnih dušebrižnika koji misle da se djecu nikad ne bi trebalo kažnjavati. Oni naravno nisu u razredu i oni naravno ne rade taj posao, ali su spremni s vremena na vrijeme popovati svima nama koji naprosto ulazimo u razred. Zbog novog pravilnika o kriterijima za izricanje pedagoških mjera, njihov se broj u posljednje 3 godine u srednjim školama smanjio s 55 na 41 tisuću.